Bog nam uvijek oprašta, čovjek katkada, a priroda nikada. Znači, još od Adama i Eve, vjerujem da sam potomak Adama i Eve iz Noine arke i na taj način i znam od kud sam i znam kuda idem. I želim to isto svakom čovjeku i svakom djetetu da ima taj identitet. I mislim da je to jedino ovoga ispravno. Normalno mi kao katolici optužuju nas nekad da nismo da diskriminiramo i da nismo demokratični, a upravo vjerujem da smo mi upravo ti koji bi trebali nikoga ne osuđivati, kako je rekao papa ovoga Franjo, da imamo veliku ovoga toleranciju, da prihvaćamo svu svoju braće i sestru ili bilo kakve različitosti, bez obzira ko kakve ima sklonosti, oni su naši ovoga braća i sestra koji su potekli isto iz Noine arke. I na taj način da ovoga djelujemo. Tako da opće ovoga za mene jednostavno je ovoga obitelj na prvom mjestu, otac i majka. Iz duhovnih vježbi znamo da ovoga su veliki problemi pogotovo kad se ne osjeti očeva ljubav. Tako i želimo ovoga svima da osjete ovoga i približiti ih našem gospodinu i to nam je isto neka i dužnost, ono što je ovoga rekao papa Franjo, da se mi svojim ponašanjem nastojimo sve približivati, da nikoga ovoga ne osuđujemo, ali isto tako da branimo svoje.